Milanović, on mene nije snimao. Tako se navodi. Pogrešno. Nije on, ne, ne, on je uvijek galamio sa glavami na HDZ. Kad kad je u pravu, kad kad je manje u pravu. Prema tome sve to dio vrtuljka života i politike. Ali moramo imati iste kriterije. Dakle, kad se snima mene ili nekog trećeg, onda je to okej. Okay. Onda je to da pače ovoga, po volji i DORH-u i nekim tijelima, sad će valjda neko ko je snimao sam sebe odgovarati za to. Onda ga ne pozivajte na sastanke. Ili tražite da svi ostave mobitele vani. Ja to recimo nikad ne tražim. HDZ-ova braniteljska udruga kaže neizravno da ste vi blizak. Gledajte, sami ste rekli, dakle, sami ste nominacijom stavili to u kategoriju. Kako je to HDZ-ova braniteljska udruga? HDZ-ova generala. HDZ-ov general je neki dokumentirao nekakav billboard na cesti kraj Tomislavgrada, nekoliko billboarda. HDZ-ov general, koji je tamo na Hranariju podržao firmu. Nisam ni znao da čovjek postoji i šta radi dok se nije javio. To je najgore, kad imamo HDZ-ove generale i HDZ-ove udruge. Ja svoje nemam. Ni u Hercegovini, ni u Hrvatskoj. Govorio ste i o HDZ-ovom pravosuđu, je li s današnjim danom došlo do nekakve prekretnice u proceduri biranja predsjednika Vrhovnog suda i stanja u Vrhovnom sudu? Ne, samo što imamo nelegitimnu osobu na čelu, koja je doduše i sama toga svjesna i drago mi je da to je rekao. Imamo drugi problem, dakle, mi u stvari nemamo predsjednika državnog izbornog povjerenstva, jer ako se sjećam, konstitutivnost predsjedniku DIP-a daje prisega koju polaže u Hrvatskom saboru pred predsjedavajućim Hrvatskog sabora, ovaj to nije napravio i neće. I nema temeljem čega. Mislim, jer ako on da prisegu, onda može dati njegov sestrić ili strin. Dakle, sasvim sve jedno. Dakle, prisegu pred Hrvatskim saborom daje u svojstvu predsjednika državnog izbornog povjerenstva predsjednik Vrhovnog suda, koji je legitimno izabran u Hrvatskom saboru. Kako takvu osobu nemamo, nemamo ni predsjednika DIP-a. Osim ako netko drugi, će nam objasniti. Onda nam ne treba ni vlada. Šta će nam sabor, to se treba maknuti, to će se rješavati poslovnicima. Recimo, ako ja nešto ne mogu raditi, predsjednik države je Orsat Miljević ili njegov stari sin. Što ne bi bilo loše kad gledaš kvalitetu osobe, ali nije legitimno. Sada se vratno vratiti na